Pozdrav za Podmaše, evo nas u zadnjem video druženju. Danas ćemo nešto govoriti o tome kako postaviti linkove na našoj prezentaciji. Na primjer, evo ja sam ovdje sa interneta skinuo jednu prezentaciju o proljeću, prva tema koja mi je pala na pamet. I sada pregledom ovoga sadržaja primijetio sam da u jednom momentu govori o biljkama u proljeću, kasnije u drugom momentu govori o životinjama u proljeću, vidite, a ranije govori znači o biljkama. I mi želimo na ovoj početnoj stranici napraviti neki link gdje ćemo mi reći, evo tu piše biljke, kad kliknemo na biljke da nas vodi na slajd ovaj broj 6 gdje će pričati o biljkama. Ali ako pak mi na prvi slajd stavimo, odnosno umetnemo tekstni okvir gdje ćemo pisati životinje, onda bismo trebali znači ići na slajd gdje govorimo o životinjama. Nek to piše životinje, najvezno što je manje. Ili ako želimo da bude baš isto, možemo koristiti word art. Životinje, i premještit ćemo ga da bude ovdje isto. Kako mi sad pravimo link? Znači prvo moramo ovaj objekat označiti, jer mi nešto želimo staviti. Znači nakon što smo označili objekat, kliknemo desnom tipkom miša, imamo hipervezu. I sad mi kažemo želimo hipervezu možda sa nekom datotekom ili sa nekom web stranicom. Znači da odavde idemo, kad kliknemo na biljke, da nas odvede na nekakvu drugu web stranicu na internetu, ali preduvjet za to je da imate internet tokom znači vaše prezentacije. A u našem slučaju riječ je o hipervezi ka jednom drugom mjestu u ovom dokumentu, ka mjestu slajdu broj 6 u redu. Dalje, kad kliknemo na životinje, znači na desnom tikvom miša, vidimo ovdje izborni hiperveze. Ićemo životinje su slajd broj, da vidimo da li su to 9 nije 10. Evo kad vidimo tu životinju. I sada što smo mi dobili? Ako mi sada pokrenemo našu diaprojekciju početka, pogledajte naš efekt. Ako kliknemo, evo ga, još uvijek je to prvi slajd, nije potpuno učitan, evo ga učitan. Ako kliknem na biljke, ja ću ići na 6. slajd. Ako kliknem na životinje, kao što sam sad kliknuo, pogledajte gdje nas je on doveo. Evo ga. Na slajd broj 10. Znači, preostali 9 slajdova su preskočeni. Znači, zgodno je ponekad nešto na početnom slajdu napraviti izbornik, jer mi možemo odabrati više tema, mi smo u slučaju samo odabrali 2, i onda nikom na odgovarajuću temu slušati samo taj dio prezentacije. Mada bi onda bilo zgodno, možda ćemo poželjeti nakon te teme slušati neku drugu prezentaciju. Možda želimo nakon što završimo prezentaciju o biljkama, o životinjama, da se vratimo na početni slajd. Onda bismo mi ovdje na ovom slajdu broj 11 umetnuli recimo umetanje word arta, evo kažemo na dnu umetanje, vrati se na početak.
ako smo mi željeli to sada, evo ovdje da se nalazite, to se vratite na početak, kad kliknemo na taj tekst, mi možemo reći umetni na taj tekst hipervezu i da se vrati na koji slajd, na slajd broj 1. Vidimo kako će sad to izgledati, dijaprojekcija, od početka, još smo znači na prvom slajdu, kliknemo životinje, mi smo prešli odmah na 10. slajd. Znači gdje se priča o životinjama. Naravno, poslije 10. slajda uvijek slijedi 11. slajd. I evo ga, vidite. Evo našeg 11. slajda. Ali ako ja kliknem ovdje vratite na početak, ona se vrati na prvi slajd. Evo, to je toliko o hipervezama. I još jedna stvar što vi možete raditi ovdje jeste da umetnete na vašu prezentaciju možda video ili neki zvuk. Evo način na koji ćete vi umetniti zvuk, odnosno video. Evo dođemo recimo gdje su životinje. Evo gdje su biljke, evo može. Evo ovdje će imati jedan slobodan prostor i ćemo mi staviti neki video. Kako ćemo? Umetanje čega? Video zapisa. Sad, da li je to video zapis interneta? To nam baš i nije zgodno. Video zapis na mome računu, to je zgodno. I sada jedan od video zapisa koji ja imam jeste baš proći. Našao sam na internetu vezano za tu temu. Ime. I sada, evo ga. Ok. Malo raspored u odnosu na ove slike koje su u pozadini nije baš najbolje, ali to nas previše ovog momenta ne zanima. To je znači na slajdu broj 1. Pogledajmo sada dijaprojekcija od početka. Znači trebamo doći na slajd broj 8. Ovo je prvi, drugi slajd, treći, idemo redom. Znači doćemo na slajd broj 8, čisto da vam pokažem. Čisto je bio slajd broj 6. Evo ga. Ovo je slajd broj. Pogledajte, tu je ovaj video. I kad kliknemo tu, počinje znači naša prezentacija. Naš video zapis. Isto također, osim videa mi možemo u našu prezentaciju baciti i audio, zvuk nešto. Na koji način? Metanjem čega? Vidimo ovdje video zapis, ovdje je zvuk. Ista stvar, to je neka zvuk koji se nalazi na mome računalu. Ja sam ovdje našao temu proljeća Vivaldia i umetnit ćemo i evo. Vidite taj odekat je označen i sad ovdje imamo nešto što trebamo. Neka prezentacija, odnosno zvuk ovoga videa, zvuk ovoga mp3.tk počne automatski, reproduciraju se na svim slajdovima, a ove ikone ovoga zvuka malo nam je ružno da one uopće se vide, pa ćemo iz toga sakriti tijekom projekcije. I to je to. I sada pogledajmo kako izgleda naša dijaprojekcija od početka. Evo vidimo prvi je slajd to. Evo vidite, počinje zvuk. Ali on traje na drugom i na trećem i na svim slajdovima kao što smo podestili. Naravno u ovome trebate imati mjeru, odnosno ne bi taj zvuk trebao da zasjeni vašu priču. Jer ipak vi ste ti koji prezentiraju prezentaciju i ona mora biti u prvom planu, a ne Antonio Vivaldi. Dobro, evo mi smo završili ovaj video uradak. Ono što vi trebate jeste napraviti jednu prezentaciju, bilo koju tipu. To može biti o nekom glazbeniku, o nekom glumcu. Na toj prezentaciji trebalo bi biti barem nekih 7-8 slajdova. Pa naravno ako je riječ o nekoj grupi, pjevaču, ne bi bilo loše u pozadini možda
staviti njegovu pjesmu ili pustiti neki njegov spot. Evo vidjeli ste sad na ovaj način kako vi možete staviti pjesmu ili pustiti spot. Ali da biste vi to uradili, vi morate sa interneta prvo skinuti, downloadati neki video, odnosno skinuti neku pjesmu. Video najčešći format je MP4, a za pjesmu, audio, znači zvuk MP3. I samo umetnete video, odnosno zvuk i podesite ovdje. I to biste trebali poslati jer iz toga ćete dobiti jednu ocjenu. Evo ekipa, otprilike to je toliko za ovaj put. Pa se očekujem vaše radove. Pokušajte uraditi što bolje, da dobijete što bolju ocjenu, jer ovaj program je dosta jednostavan i šteta bi bilo da iz njega ne dobijete dobru ocjenu. To je bilo sve.